Na Platku je raznim sportovima obilježen Hrvatski olimpijski dan. Tunirani automobili ovog vikenda okupirali Jadranovo, razlog je manifestacija Stens Adria. Sutra počinje 8. izdanje Međunarodnog festivala povijesnog dokumentarnog filma History Film Festival. Nogometaši Rijeke remizirali su protiv slovenskog prvoligaša Primorja iz Ajdovščine 1-1 u pripremnoj utakmici tijekom reprezentativne stanke. Vrijeme sutra umjereno i pretežno oblačno, povremeno uz kišu, pljuskove i grmljavinu. Platak je danas bio u znaku sporta, obilježen je Hrvatski olimpijski dan. Nama je cilj da jednostavno potaknemo čim veći broj ljudi na bavljanje sportom. Zato je današnji dan dan olimpijskog odbora, dan sporta i mislim da je Platak savršeno mjesto gdje jednostavno ljudi mogu doći i zabaviti se, napuniti pozitivnim energijama i između ostalog raditi jedan kvalitetni trening. Hrvatski olimpijski dan posvećen je datumu utemeljenja Hrvatskog olimpijskog odbora 10. rujna i obilježava se kao opće prihvaćena sportska manifestacija koja promiče važnost bavljenja sportom. Danas smo ovdje na svježem zraku, pa je tako u igri planinarenje, nordijsko hodanje, bio je trening s Marijom Linarićem, zatim imamo streličarstvo, sportski poligon za djecu i ovdje na igralištu malo nogometa i badminton. I vožnja biciklama. Mislim da je danas evo bilo negdje preko 2000 ljudi koji su došli ovdje uživati na ovom prekrasnom danu. Posjetitelji su se tako mogli okušati u streličarstvu. Streličarstvo zahtijeva poprilično koncentraciju, ali i fizičku snagu ako pričamo o ozbiljnim lukovima, ozbiljnim puntažama luka. Evo. Tako da ono, i, ajmo reći, i psihički i fizički je ono, zahtjev. Iz koliko danas metara posjetitelji imaju priliku ispucati strijelu? Pa mi uvijek stavljamo, znači kad smo na ovakvim prezentacijama, maksimalno 10-12 metara. Inače, streličarstvo se puca na drugim daljinama. Moram priznati da to puno jednostavnije izgleda nego što je doista. Tako da nije baš bilo jednostavno. Ste uspjeli pogoditi metu? Ne baš. A među rekreativcima smo pronašli profesionalce, državni prvaci. Da, već 3 puta u streličarstvu. U sportske aktivnosti uključile su se sve generacije. Koliko se vi često bavite sportom? Pa košarkom 52 godine. Pa nekad slobodno ovako idem igrat košarku i odbojku. Sa prijateljima se idem na igralište. A s djedom? S njim nekad odem igrat košarku na igralište, na zametu. I ko je bolji, ti ili djed? Djed, ja samo nekad dođem igrat malo. Ovdje smo imali probati košarku, nogomet, mogli smo trenirati sa Marijem Linarićem, mogli smo autiće, mogli smo zipline, mogli smo svašta. Da, također mogli smo igrati rukomet, nogomet, mogli smo svašta nešto i planinariti i svugdje ići. Naglasak je bio općenito na promociji zdravog života. Promoviramo našu aktivnost poligon za tjelesnu aktivnost školske djece i predškolaca. Naravno, to je osmišljeno kao jedan set kineziološke opreme koji se lako sklopi i rasklopi i primarno je bio namijenjen za škole bez sportske dvorane. Predstavljen je i novi projekt Primorsko-goranske županije pod nazivom Gubiša dobivaš, a odnosi se na program sportske rekreacije i borbe protiv pretilosti, a Platak se polako priprema za zimu. Zatvaramo ljetnu sezonu, pripremamo se za zimsku sezonu skijališta i sve ostalo što nam je potrebno da bi bilo adekvatno i pripremljeno. Nadamo se puno više snijega nego lani. Tunirani automobili na plaži u Jadranovu. Razlog je manifestacija Stens Adria koja se održala po 5. put. Ove godine smo imali skoro 1700 prijava auta. Znači mi smo stvarno jako, jako puno auta morali odbiti, jako smo strogo birali, tako da smo na kraju prihvatili oko 400 auta jer znamo da uvijek 25-30% ne uplate i onda tako da budemo negdje oko 300. A tih više od 300 atraktivnih pomno je birano. Mora biti spušten naravno i moraju biti neke lijepe kvalitetne felge, ne neke fake felge i u biti sve
cjelokupni izgled, sve se gleda, da, da bude baš kvaliteta. A upravo kvaliteta privlači brojne sudionike, ali i gledatelje, zaljubljenike u tu vrstu automobila. Ja sam oduševljena. Tu iz godine već... u godinu, da. Tačno. Sve više i više se oduševljavam, a meni je prvi put da dolazim ovdje, međutim sve godine što je njen momak tu sam pratila po Instagramu i sve. Tako, inače smo u tom svijetu i kod nas kući stalno hodamo i po skupovima i baš volimo sam, ovaj da. Vid događanja i svega toga. I koje auto vozite? Ja vozim Golfa 5, momak BMW-a i 39. Ja sam vozila Fiat 500, međutim sad trenutno ništa ne vozim. It's very incredible, the place, the sea and the sun is very very cool. I love BMW in general. And you only came because of this or? Yes, the meet and vacation, 1 week. Sudionici manifestacije uglavnom su stranci. Pa domaćih iskreno možda 10%, ne više. Stranaca je, sve su stranci skoro, da, stvarno. I ove godine su baš došle jako, jako puno iz Engleske isto, iz Irske imamo čak out, znači to je oni što su najduže vozili. Imamo Italijani, Njemci, najviše ima Njemaca, Austrijanaca, Švicaraca ima dosta isto. Da, onda naravno Balkan, znači Bosna, Srbija, Slovenija. Auto ima savršeno dobra kvaliteta, ne vidim ništa loše. Jedino čuo sam da je usko, da je malo mjesto, da bi trebali doći još ljudi, još puno više auta. I nemoj da bude samo njemački Volkswagen, Audi, BMW, nego uključujte i druge automobile. A kako to da prevladavaju njemački auti? Pa ne znam, jednostavno je to tako, to ima najviše tih Njemci su u toj sceni. Ima sad sve više, dolaze malo vraćaju se ti Japanci i Amerikanci su se počeli sad malo sređivati, to što ja isto volim. Sviđa mi se da ima dosta toga, tako da bit će toga sve više. Uz osobne automobile svoje mjesto na plaži dobili su i busevi. Ovo je moj Volkswagen T1 iz 60. godine. Koliko ste uložili u njega? Pa relativno dosta, tu je više truda i vremena, čak možda nego novaca. Ali eto, to je ljubav i tu nema cijene. Imate još neke aute? Imam Porsche 911 iz 90. godine. I koji vam je neki daily driver? A daily driver mi je Volkswagen Passat Caravan. Stand Adria postoje omiljeni godišnji spektakl u rujnu tog tipa, a svake godine posjeću ga ljudi iz cijele Europe. Mošeničkom dragom odzvanio je dječji smijeh jer je po prvi put na morsku destinaciju stigao magični šešir. Sportsko-edukativna manifestacija ispunila je nogometno igralište. Pa ovo je uvijek jedna vesela i zabavna manifestacija, znači prilagođena je u potpunosti za djecu, sve je se odvija u okviru igre i edukacije, tako da stvarno nema razloga da bi neko bio nezadovoljan. Magični šešir je nastao s ciljem promocije sporta, sklapanja prijateljstva, razumijevanja različitosti te fair play ozračja. Ideja je nastala još prije par godina, evo nakon što smo svašta organizirali sportsko na Platku, vidjeli smo da ima potrebe za organizacijom dječjih događanja i krenuli smo prvo sa kakaom u Kostreni i onda smo jednostavno taj projekt odlučili raditi i na drugim destinacijama, tako je nastao magični šešir koji može doći apsolutno bilo gdje, iz njega može bilo što ispasti. Aktivnosti na magičnom šeširu uglavnom su za djecu do 12 godina. U pravilu ga prezentiramo kao od 4 do 12, ali to nije u potpunosti točno jer uvijek imamo mini kutak za one od 0 do 3 koji zapravo se pokazao kao hit našeg magičnog šešira. Ove godine, nažalost, nemamo našu tradicionalnu Učku u trail, zato smo upravo umjesto Učke trail htjeli nešto najmlađima. Naime, imali smo već u svibnju jedan dječji dan, ali ovo je nešto drugo, malo veće, malo potpunije i baš mi je drago da je puno djece danas ovdje u Dragi zajedno sa roditeljima. Iz magičnog šešira mogu se izvući razne aktivnosti, pa je tako u sklopu njega sudjelovao i tim Rodeo iz Rijeke. Znači, prepreke koje nalazimo u šumi, mi smo ih pokušali napraviti na jednom malom poligonu, da djeca nekako lakše svladaju te
odnosno da dobiju spretnost savladavanja toga kako bi ih možda privukli tom brskom biciklizmu i da se počnu baviti time. Jer to je jedan stvarno predivan sport i ono, prirodi smo i mi kao brdsko-biciklistički klub stvarno uživamo u tome i vidimo blagodati toga i nekako pokušavamo djecu kroz ovaj poligon potaknuti. Po reakcijama djece moglo se vidjeti da su u ovom poligonu uživali. Strah uopće ne postoji, osjećaj je ko da vozim običnu biciklu. Odličan, nikad bolji. Imam jako malo straha i zanimljivo mi je jako. Započeti se baviti brdskim biciklizmom na početku nisu potrebne skupe bicikle jer se radi o aktivnosti u kojoj se napreduje korak po korak. Samo je potrebno krenuti kako bi se osjetila ljepota prirode. Najbitnija je kaciga. Znači, nikako u brdskim biciklizam krenuti bez kacige na glavi. Znači, to je najbitnije. Čuvati glavu. A drugo, ono, postepeno kako raste vještine, kako se stalo daju težiti, tako se recimo i oprema dodaje. Znači, štitnici za laktove, za koljena, rukavice razne i tako dalje. Znači, ne znam, neki počnu sa običnim cross-country, znači vožnjom po nekom akadamu, a završi na downhillu. Korina se brdskim biciklizmom bavi 2 godine. Na prvoj utrci je bilo dosta adrenalina, ali s vremenom sam ga prevoljela. Hrvatska olimpijska akademija učila je one najmlađe olimpijskim vrijednostima. Najvažniju ulogu za bavljanje sportom kod djece imaju roditelji. Oni moraju nekako dijete pokušati zainteresirati za sport. Tu je naravno i okruženje, škola i zajednica u kojoj dijete raste, ali prvenstveno mislim da su roditelji ti. Na njih, nažalost, i danas najviše i pada i te organizacijske odgovornosti i financijske odgovornosti da se dijete uključi u sport. Istraživanja pokazuju da djeca koja se bave sportom imaju bolji razvoj, pa tako s magičnim šeširom već 4 godine surađuje i Hrvatska olimpijska akademija, koja je ovaj projekt prepoznala kao jedan od hvale vrijednih. Prenosimo ideju o olimpizmu, o olimpijskim vrijednostima. Tako i u sklopu ovog projekta, evo, imamo jednu stanicu, jednu gdje imamo volontere koji, dakle, djecu uče olimpijskim igrama na način koji je primjeren djeci putem različitih materijala, onih edukativnih, putem različitih sportskih igara i uglavnom, evo, odaziv je uvijek dobar. Osim što su se mogli zabavljati, djeca su imala priliku sudjelovati u ekoradionici o recikliranju papira. Pripremili smo našu jako poznatu i omiljenu među djecom radionicu recikliranja papira, kućnog papira. I evo, na vrlo praktičan način djeca mogu naučiti kako se izrađuje papir, što je reciklirani papir, od čega se radi reciklirani papir i kako zapravo sa recikliranjem papira možemo prištediti malo tu sječu stabala i prištediti malo te vode koja je potrebna da bi se papir izradio. Magični šešir u ovoj godini ne staje u Mošeničkoj Dragi. Pa evo, jedino još u planu za ovu godinu na Trsatu, s time da to moramo naglasiti da će biti u puno manjem obimu, znači iza Trsatske gradine u suradnji sa mjesnim odborom grad Trsat. Trebao je biti održan prije 2 dana, ali nas je vrijeme spriječilo i evo, uskoro ćemo znati novi datum. Tu će biti naglasak na sportskim radionicama, a ostatak onda u 2025. A Draga je već pripremila nova događanja. Draga je isto uvijek je zanimljivo. Već na 13.9. imamo noćnu utrku iz Svetog Petra do Trebišća, a jedna nova, potpuno nova manifestacija nam dolazi u Mošeničku Dragu i prva, što je meni vrlo drago, da je jedna prva u Primorskoj Goranskoj županiji, a to je festival Starih zanata, koji ćemo ove godine negdje od 21. i 22. rujna održati u Mošćenicama sa spojem našeg Trebišća. Magični šešir je nastavio predstavom koja je nasmijala najmlađe, ali i one starije. Iako se puno govori o podbačaju turističke sezone, u gradu Poreču zadovoljni su dolascima i noćenjima koja se još uvijek zbrajaju. Mi smo nekako u Poreču kad sublimira nekako od 1.1. do današnjeg dana, a ja sam siguran da će tako biti i do kraja godine, uvijek je taj indeks 100-101. Dakle, nema nekakvih velikih oscilacija, a kad gledam da u ovom trenutku i jedan od bitnih kapaciteta, evo odmah tu iza nas, jedan od velikih hotela je u rekonstrukciji, dakle, mogu slobodno reći na neki način da imamo i više gostiju.
Prema podacima iz sustava e-Visitor, Poreč je još 26. lipnja ove godine ostvario magičnu brojku od 1 milijun turističkih noćenja, što je identično rezultatu ostvarenom istog dana prošle godine. Ovaj turistički podatak jasno ukazuje na stabilnost turističke ponude u gradu Poreču, kao i na jaku ponudu predsezone. Samo sportske manifestacije privuku u Poreč prije sezone i posezone. Znači u zadnjih... otprilike ću reći 5, 6, 7 godina, predsezoni imamo 200 do 250 tisuća noćenja više i u posezoni 80 do 100 tisuća noćenja više, znači samo u 5 godina. Znači pokušavamo tu sezonu nekako rastegnuti i ono što je nama svima onako želja, da li u lokalnoj samoupravi tko živi od turizma ili u ministarstvu turizma ili u ministarstvu sporta, nekako što uvijek govorimo rastegnuti to turističku sezonu, mi smo to zaista i dokazali i kod nas osim tih 6, 7, 8, 9 mjesec, naravno gdje boravi najveći broj turista, mogu slobodno reći da turizam ili turistička sezona nekako traje pa barem 10 mjeseci sigurno, ako ne 12, ali 10 mogu reći sigurno, a upravo zbog sporta. Ne samo zbog sporta, ima i drugih manifestacija, ali sport je sigurno na samom vrhu zaslužan za to nešto što imamo u Poreču. Sezonom su zadovoljni i u Valamaru, vodećoj turističkoj kompaniji u Hrvatskoj. Pa sezona je prošla odlično, još uvijek traje, veselimo se lijepom vremenu u 9. mjesecu, što će nam svakako pomoći da i dalje odradimo jako dobro sezonu do kraja. Sutra počinje 8. izdanje Međunarodnog festivala povijesnog dokumentarnog filma History Film Festival. Sve do 13. rujna ljubitelji filmske umjetnosti moći će uživati u 17 filmova iz Hrvatske i svijeta, od trilera do komedije. Službeni program počinje otvorenjem izložbe u HKD-u na Sušaku. Izložba koja se zove Kvarneroli, Hrvati u osvajanju Arktika. To je jedna zanimljiva priča. Izložba se postavlja povodom 150. godišnjice prve austro-ugarske polarne ekspedicije, na kojoj je čak 50% posade su činili mornari sa Kvarnera. Ono što je posebno intrigantno je činjenica da su vođe ekspedicije inzistirale na angažman mornara s Jadrana zbog njihove iznimne suradnje i ustrajnosti. Ta otvorenost prema svijetu vidljiva je i danas, što potvrđuje bogat program festivala s brojnim međunarodnim filmskim naslovima. Jedna svjetska premijera, dvije europske i 15 hrvatskih premijera filmova. Art kino će od utorka do petka biti mjesto i gledanja filmova i susreta sa brojnim autorima koji ove godine dolaze u Rijeku. Jedna od ključnih tema ovogodišnjeg festivala je cenzura. Prema riječima selektora programa, cenzura nije samo fenomen ratne krize, već dio svakodnevnice. Kako ti umjetnici filmu mogu kroz sam film i kroz svoje intervjue posvjedočiti, tako i mi možemo posvjedočiti evo zadnjih nekoliko dana u ostalom različitim cenzurama u domeni umjetničke prakse i u Hrvatskoj od strane politike. U bogatom filmskom programu publika će se bolje upoznati s elementima ekranizacije i načina razmišljanja, što će najbolje dočarati film Paklena naranča. Sukoba takozvane elitne kulture i masovne kulture koja se zbivala 70. godina u Britaniji, a onda kasnije u drugim zapadnim zemljama. Uz mračne teme, ostatak programa bavi se odnosom čovjeka i prirode. Jedan od razloga za promišljanje su i klimatske promjene. Bavimo se pitanjima, dakle, ne samo globalnog zatopljenja, klimatskih promjena, nego i takozvanog antropocena, odnosa čovjeka sa prirodom. U gradskoj knjižnici Rijeka jedan od najcjenjenijih hrvatskih redatelja Branko Schmidt govorit će o izazovima adaptacije književnih dijela i kazališnih dijela u film. Isto tako je neke od svojih najuspješnijih filmova, poput Sokol ga nije volio, Metastaze i Ljudožder vegetarijanac, radio baš po predlošku na neko književno ili kazališno djelo. Završni dio programa u petak održat će se u Američkom kutku knjižnice, gdje će renomirani međunarodni filmaši i producenti raspravljati o tome kako stvoriti mali film s velikim utjecajem. Vrhunac večeri biti će u 20 sati, kada će dodjela nagrada stručnog žirija i žirija publike otkriti tko je tijekom festivalskih večeri ostavio najsnažniji dojam na gledatelje. Meni je najzanimljiviji još na kraju kad se svi skupe na tu dodjelu nagrada, jer čuti argumente zašto je neki član žirija posebno gurao neki film jer ga je oduševio i misli da svi trebaju gledati.
Zadovoljstvo festivalom je obostrano, što će biti potvrđeno završnim emitiranjem odabranog filma. Druženje s autorima, prema riječima organizatora, nezamjenjiv je dio ovog iskustva. Nogometaši Rijeke remizirali su protiv slovenskog prvoligaša Primorja iz Ajdoštine 1:1 u pripremnoj utakmici tijekom reprezentativne stanke u kojoj je cilj trenera Radomira Đalovića bio podizanje fizičke spreme momčadi i integracija novih igrača u istu. Bijeli na raspolaganje nisu imali reprezentativce Radeljića, Petrovića, Hođu i Butića, te Majstorovića i Čabraju. Stoga je stručni stožer isprobao nekoliko novih varijanti. Tako su primjerice Smolčić i Devetak zaigrali na stoperskim pozicijama, dok smo u završnici utakmice vidjeli i kako bijeli djeluju s dva napadača, Pericom i Doganom. Posebno zadovoljstvo predstavljala je i činjenica da smo prvi put ove sezone na Travnjaku vidjeli i Bruna Godu, koji se oporavio od ozljede trbušnog zida i nakon još nekoliko treninga s momčadi ponovo će najozbiljnije konkurirati za početnu postavu. Dosta napora, ritam treninga i utakmica ostavio je traga na ekipi, što se vidjelo u prvom poluvremenu, a gotovo tropsko sunce i samim time visoka temperatura zraka uvelike su pomogle tome. Da nije bilo dva dalekometna pokušaja Pašelića i Jankovića, odnosno poneki individualni pokušaj gostiju iz Slovenije, bila bi to uspavanka nakon subotnjeg ručka. Ipak u nastavku utakmice ritam je živno. Prve minute u riječkom dresu dobili su odmah Perica i Gojak, kasnije i Dogan, koji su minutažu iskoristili za pokazati se u vrlo dobrom izdanju. Perica pogotkom, Gojak kvalitetom u igri s loptom, Dogan u vrlo dobroj duel igri. Rijeka je povelo 51. minuti kada su rukavine Bogojević dobro kombinirali na lijevoj strani. Ovaj potonj je dao loptu za Pericu, koji je u jednom trenutku od prvih dodira u riječkom dresu pokazao napadačku klasu i sigurno upointirao malo iskosa s lijeve strane za 1:0. Perica se pokazao dobrom svjetlu, tražio loptu, gradio se, u jednoj situaciji vjerovatno bi dobio kazneni udarac da je bilo vara. Rijeka u tim trenucima igrala na prednji pogon. Puno problema gostima stvarala je preko prodornog Đuahre, pa je onda ni iz čega primila zgoditak. Jedno neoprezno vraćanje lopte prema Posavcu iskoristio je Agrelos, koji u 65. minuti ostao sam pred riječkim vratarem i sigurno poentirao za 1:1. Do kraja Rijeka imala tri velike prilike, ali dvije su imali i gosti. Najprije Gnjatović, koji slično kao i kod izjednačujuće pogotka ostao sam pred Posavcem, koji mu je dobrom reakcijom izmaknuo loptu. A onda i preko Gnjatovića, koji je glavom skrenuo ubače s lijeve strane, a Posavec lijepom reakcijom zaustavio pokušaj. Rijeka u 70. minuti imala lijepu priliku, koju su pripremili Babić i Taki, ali udarac juniora Bijelih od bloka je otišao u korner. U 90. minuti Dogan je s desne strane ubacio za Pericu, koji glavom nije najbolje zahvatio loptu. Pa je u 97. minuti Đuahra nakon minijature na lijevoj strani namjestio Zicer Babiću, koji je s 15 metara povratnu loptu poslao ravno u gostujućeg vratara. Posljednju priliku Rijeka imala u 101. minuti. Prvo poluvrijeme igralo se 45, a drugo 60 minuta, kada je Đuahra sa 16 metara pucao snažno, ali zamalo pored gola. Pa bio je sigurno naglasak na radu i na ispravljanju pogrešaka. Par igrača nam je otišlo za reprezentaciju. Par igrača nam vuče starih nositelja ozljede. Kažem, došlo nam je dosta novih igrača, iskoristili smo ovu pauzu za rad, imali smo duple treninge i vidjelo se i danas, osjetio se umor na igračima. Ekipa koja je prvi put igrala skupa, ali kažem, odigrali su dobru utakmicu, dali su sve od sebe, nismo iskoristili neke šanse, vidi se još da nismo uigrani, ali kažem, cilj nam je podignuti igrače koji su manje igrali na višu razinu, cilj nam je nove igrače uklopiti u sustav i kad nam se vrate stožerni igrači koji su nosili igru, kad se to sve spoji u jedno, mislim da ćemo protiv Gorice djelovati jako dobro. Protiv Primorja rezultat nije bio u prvom planu, vidjeli smo i neka nova rješenja sa Smolićićem, s Devetkom, vidjeli smo i nove igrače, pa evo kako ste vi vidjeli utakmicu. Pa kažem, krpali smo se, jer nam je falilo stvarno dosta igrača, pogotovo u toj zadnjoj liniji nismo imali stopere, onda smo koristili Smolčića i Devetka da bi popunili roster, spustili smo i juniora par, tako da se to i osjetilo na kraju na rezultatu, ali kažem, dobro iskustvo za njih, nama je prilika da vidimo nove igrače, da dobe minutažu i kažem, da proširimo kadar i da idemo ka boljem u idućim kolima. Perica se predstavio pogotkom, iako je pripremna utakmica, uvijek je dobro za napadača, to samopouzdanje.
Pa normalno, svaki napadač živi od golova i kažem, nismo ga slučajno doveli, sigurno da imamo i Komena i Pericu i Mali Dogan je došao i od viška glava ne boli, pogotovo kvalitetnih igrača, i kažem, na nama je trenerima da to iskoristimo, i, ali prije svega je ovu pauzu da iskoristimo, da ih podignemo fizički, jer kažem, oni su, nisu u sustavu rada bili, sad su došli kod nas, treba malo vremena, treba strpljenja, ali kažem, idemo dan po dan radom ispravljati ono što nije dobro, čekamo da nam se priključe reprezentativci, ozlijeđeni igrači, bit će to sve okej. Slijedi Gorica, jedno tradicionalno teško gostovanje za Rijeku. Pa je, sigurno, Gorica je jedno neugodno gostovanje, ali kažem, pripremit ćemo se dobro za Goricu, shvatiti ozbiljno i dati sve od sebe za pobjedu. Hvala i sretno. Molim.